Primjer treninga broj 14 za djevojke. Prvi zadatak je 4 serije, ponavljanja su 8-8. Prva vježba je odručenje u pretklonu sa bocama. Široko dižete dlanove do visine ramena, lagano spuštate prema dole. Bočke pozicije, leđa su ravno, kukovi iza. Lagano prema dolje. 8 ponavljanja, druga vježba. Na stolici trosjedu radite povlačenje, jednoručno povlačenje kanistera. Ramena cijelo vrijeme u istoj liniji, lopatica, aktivne ruke uvijek aktivno. Znači 4 serije, 8-8. I onda idete u drugi zadatak, zadatak gdje imate 4 vježbe. Svaku vježbu izvodite 40 sekundi, imate 20 sekundi pauze kod prelaska na drugu vježbu. Nakon što napravite sve 4 vježbe, gotova vam je jedna serija, imate takve 4 serije. Pa krenimo sa prvom vježbom. Naskoci sa okretom za 90 stupnjeva u poziciji ekrana. Ovdje kad napravite puni krug, vraćate se na drugu stranu tako da vam se ne zavrti u glavi. Druga vježba je stražnji iskorak sa udarcem prema naprijed. U jednoj seriji radite sa jednom nogom, kad budete drugi puta ovdje, idete sa drugom nogom. Isto 40 sekundi, 20 sekundi pauze i prelaska na sljedeću vježbu. Sljedeća vježba je tapkanje u poziciji ekrana. Sitno, dižete lagano koljena, aktivni bedra i stražnica. I četvrta vježba je imitacija trčanja u mjestu, namjestite se tako da vam je suprotno stopalo, suprotno da naprijed, krenete u trčanje. Na prstima cijelo vrijeme. I kad napravite tu četvrtu vježbu, gotova vam je prva serija, imate pauzu od minute i pol i onda krećete u drugu seriju, ukupno 4. Zadnji zadatak, stoperica na 9 minuta, ponavljanja su 9-9. Trasteri sa bocama. I obrnuti marinci. Devet minuta koliko uspijete napraviti. Serija, evo ga.